sigurno najbolniji trenutak većine vozača je taj kad dođe vrijeme za registraciju vozila. Registracija vozila podrazumijeva tehnički pregled vozila, eko test, troškovi prema državi kao što su stiker, putar na okoliš, vodoprivreda, bihamk, a podrazumijeva također i policu od autoodgovornosti koja je obavezna i koju svi moraju da plati. Što se tiče cijene registracije vozila u konkretno Federaciji Bosne i Hercegovine, cijena registracije vozila bi trebala da bude ista na svakom mjestu, odnosno da li došli kod nas u agenciju za osiguranje, da li otišli u direktno osiguravajuće društvo ili kod nekog drugog zastupnika u osiguranju, cijena registracije vozila je potpuno ista. Zavisi konkretno od vrste vozila, da li je to putničko terensko vozilo, da li je dizel, benzin, plin, koja je kubikaža vozila, koja je snaga vozila, koja je godina vozila, to su neki, koji broj sjedišta ima vozilo. Prema zadnjim informacijama, odnosno o informacijama o poskupljenju registracije vozila, konkretno u Federaciji Bosne i Hercegovine, cijena osiguranja, odnosno police osiguranja, je veća za 6,2%, što znači da klijent, vozač, bilo koliko registruje svoje vozilo, plaćat će od sad policu osiguranja skuplje za 6,2%. Znači, da li je vaša polica bila 200 maraka ili 400, dodat ćete na taj iznos 6,2%. Policom osiguranja od autoodgovornosti, koja je obavezna ne samo kod nas, nego i u čitavom svijetu, dobijamo to da ta polica osiguranja pokriva štetu nastalu na vozilu nekom koje smo mi oštetili, odnosno na nekom drugom, možemo reći, predmetu. A razlika između police osiguranja od autoodgovornosti i kasko osiguranja je ta da kasko osiguranje pokriva štetu nastalu na našem vozilu ako smo mi krivi. Konkretno iz našeg iskustva i od klijenata koji dolaze kod nas, najprodavaniji neki dodatni paket uz tu policu osiguranja je asistencija kao i zaštita bonusa na polici osiguranja. Ta zaštita bonusa na polici osiguranja znači da štiti vaš bonus u slučaju štete da ste vi krivi, polica bi trebala da vam raste za 3 koraka unazad, odnosno ako ste imali 50% bonus na vašoj polici osiguranja, ona će idući put biti 20%. Ta upravo zaštita police osiguranja, police bonusa, štiti taj bonus će vam ostati i u slučaju štete u kojoj ste krivi, ostaće 50% u ovom primjeru.